Dobar dan, ja sam Josipa. Dobar dan, ja sam Dominik. Mi dolazimo iz učeničke zadruge Buharica, osnovne škole Grohote sa otoka Šolta. Danas ćemo se upoznati sa zaboravljenom fotografskom tehnikom koja se zove cijanotipija. To je zapravo jednostavan kemijski proces na kraju čega se dobije fotografija ili fotograf karakteristične cijan plave boje, zato se i zove cijanotipija. Znači, za izradu fotograma biljaka postupkom cijanotipije trebamo koristiti emulsiju izrađenu od dviju kemikalija, a to su amonijev fericitrat i kalijev fericijanid. Kemikalije se pripremaju odvojeno. Za emulziju se pravi miješanjem jednake količine komponente A i komponente B u omjeru 1:1. Pošto je emulzija osjetljiva na UV svjetlo, potrebno je raditi u zatamnjenoj prostoriji i paziti da ne dođe prije vremena u dodir sa suncem, već će doći do kemijske reakcije. Cijanotipija se može izrađivati na različitim materijalima, tkanini, papiru, staklu. Mi smo se odlučili za platnene torbe, koje je potrebno pomoću kista premazati dobivenom emulzijom. Za izradu fotograma mogu se koristiti svježe ili krešane biljke. Mi ćemo koristiti svježe koje smo ubrali u blizini škole. Kada smo zadovoljni svojom kompozicijom, torbu treba pokriti staklenom plohom kako bi se izbjegao mutni otisak. Ovom tehnikom dizajniranja dobivamo svaku torbu drugačijeg izgleda i svaka je unikat.